Dobro jutro svim gledateljima. Ove godine Prima Grupa slavi 30 godina razvoja, tradicije i kvalitete, tijekom kojih je postala najveći hrvatski proizvođač namještaja s maloprodajnom mrežom s više od 60 salona u Hrvatskoj, Sjevernoj Makedoniji i Sloveniji. Namještaj za svaku prostoriju doma proizvodi se u vlastitih 6 tvornica, a osmislio ga je Prima Design Team. Kolekcije su dizajnirane s posebnom pažnjom kako bi svaki kutak vašeg doma bio funkcionalan, moderan i udoban. Naglasak je stavljen na inovativne detalje i visoko kvalitetne materijale koji osiguravaju trajnost proizvoda i pružaju praktičan i modularan dizajn. Širina ponude kuhinja po mjeri i mogućnosti njihovog dizajniranja prikazane su kroz model Liberta Next. Ova kuhinja izrađena je od vrhunskog medija pana u kombinaciji nježnog kašmira i modernog akai dekora. Nova kolekcija donosi pažljivo osmišljene detalje koji unose sklad i praktičnost u svaki dio doma. Modularan pristup namještaju omogućio je da više ne postoji namještaj kojeg ograničava kvadratura prostora. Kolekcije su osmišljene kako bi se lako prilagodile različitim stilovima i interijerima. Ove godine smo dodatno obogatili i naše programe blagovaonskog namještaja. Stolove možete pronaći u još široj ponudi dimenzija i materijala kako bi se pobrinuli da za svaki prostor i ukus postoji idealan model. U dnevnim boravcima istaknuli smo modularne garniture koje se u potpunosti mogu prilagoditi željama kupaca. Od veličine i rasporeda elemenata do odabira tkanina i boja. Svaka garnitura tako postaje jedinstveno rješenje skrojeno prema potrebama vašeg doma. Noviteti su predstavljeni u spavaćim sobama, gdje su tapecirani kreveti postali nezaobilazno rješenje u opremanju, te ormari koji kombiniraju estetiku i funkcionalnost s mogućnošću personalizacije. Nova kolekcija donosi moderan dizajn, praktična rješenja i veliki izbor asortimana za uređenje cijelog doma. Upoznajte nove Prima kolekcije u našim salonima diljem Hrvatske ili istražite sve o njima u našem web shopu. Bez obzira koji dio svog doma uređujete, u Primi možete pronaći savršeno rješenje uz pomoć naših dizajnera i njihovih stručnih savjeta. Vidimo se u Primi!